Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vam. I tvojom duhu. Draga braćo i sestre, sve vas srdačno pozdravljam u ime našeg nadbiskupa kardinala Josipa, vaše svećenike velečasnog Damira i velečasnog Ivana i sve vas koji ste danas došli proslaviti blagdan Isusova uskrsnuća i svima čestitam Uskrs. Neka nas Gospodin dotakne na početku mise svojim milosrđem, da ono što nam je uskrsnuće privrijedio, a to je mir i oproštenje grijeha, i mi zadobijemo svojim molitvom i svojim tajem. Pokajmo se iskreno. Ispovjedam se. Bogu svemogućemu i vama našom, da se riješi vrlo mnogo, mišlju i riješi vjerom i prostom. Moj grijeh, zato molim vašu Mariju Blaženicu, sretne i srte, i vas našom, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se sveukući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Si danas po svojim jedinorođencu pobjedio smrt i nama otvorio pristup vječnom životu. Zato slavimo blagdan njegova uskrsnuća. Obnovi nas, molimo, svojim duhom i daj da i mi uskrsnemo u svjetlo života. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje dijela apostolskih. U one dane prozbori Petar i reče: Vi znate što se događalo po svoj Judeji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovjedao Ivan. Kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom, njega koji je
jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao. Mi smo svjedoci svega što on učini u zemlji Judejskoj i Jeruzalemu. I njega smakoše, objesivši ga na drvo. Boga uskrisi treći dan i dade mu da se očituje, ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima, nama koji smo s njime zajedno jeli i pili, pošto uskrsnu od mrtvi. On nam i naloži propovjedati narodu i svjedočiti. Ovo je onaj kojega Bog postavi sucem živih i mrtvih. Zanj svjedoče svi proroci, da tko god unj vjeruje, po imenu njegovu prima oproštenje grijeha. Riječ Gospodnja. Svetoga Pavla, apostola Kološanima. Braćo, ako ste suuskrsli s Kristom, tražite što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Za onim gore težite, ne za zemaljskim. Ta umrijeste i život je vaš skriven s Kristom u Bogu. Kad se pojavi Krist, život vaš, tada ćete se i vi s njime pojaviti u slavi. Riječ Gospodnja. Thank you.
Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Jednu, rano ujutro, još za mraka, dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut. Otrči stoga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku kojega je Isus ljubio pa im reče: uzeše gospodina i ne znamo gdje ga staviše. Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčaku obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. Sagne se i opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. U to dođe i Šimun Petar, koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego napose svijen na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova, jer oni još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Riječ Gospodnja. Sestre, ovaj lijepi sunčani dan kao da se želi pridružiti našoj vjerničkoj radosti u proslavi Isusovog uskrsnuća. Doista, ono što slavimo temelj je naše vjere, jedna od sržnih istina. Apostol Pavao nam piše: ako Isus nije uskrsnuo, onda je uzaludna vjera naša, uzaludno propovjedanje. I ako se samo u svojem zemaljskom životu ufamo u Boga, da smo tada najjadniji od svih ljudi. Doista, kad bi naša vjera bila samo za zemlju, bila bi to jeftina i kratkotrajna utjeha u našem životu, bez snage promijeniti bilo što. Ali Isus je uskrsnuo. To vjerujemo na temelju događaja koji su nam prenijeli apostoli. I budući da je uskrsnuo, svojim je uskrsnućem otvorio pristup jednom novom životu, dotad neslučeno, tako velikom i tako lijepom da čak i Isus, kad je o njemu govorio, nije mogao drugačije govoriti nego u slikama kojima nas je htio privući tom životu, ljepoti tog života, ljepoti neba. Isus je uskrsnućem otvorio pristup u taj vječni život u kojem, prema riječima pisma, nestaje bolesti, jauka, tuge, smrti. Ostaje jedino radost s Bogom. To je temelj naše vjere i to je snaga koja nas pokreće na ovom zemaljskom putovanju. Ako pak je život trajan, ako ne nestaje, onda najednom shvaćamo da nema nevažnih stvari, da sve što se zbiva ima svoju trajnu vrijednost. Pa čak i naše misli ili riječi ili djela koja činimo, iako neće biti zabilježena u povijesti, ali će biti zabilježena u našoj osobi,
i s nama će prelaziti granicu smrti prema vječnosti. Na jednom postaje važno sve što činimo, sve što radimo, ima svoju trajnu vrijednost pred Bogom. Baš zbog uskrsnuća Isusova shvaćamo kako se moraju mijenjati i naši odnosi. Odnosno, Isus je uskrsnućem promijenio odnose. Prvi odnos koji je promijenio je naš odnos prema Bogu. Dotad pritisnuti vlastitim grijesima, teškoćama koje u životu imamo, promašajima životnim, čovjek nije imao mogućnosti oslobođenja od krivnje. A Isus nam to donosi. Prije svega, oslobođenje od krivnje i grijeha, mir duše. To je ujedno i njegov prvi dar nakon uskrsnuća, kad je apostolima rekao, mir vam ostavljam i kojima oprostite, bit će oprošteno. U ovoj smo svetoj godini milosrđa i svi nekako želimo da nam Bog oprosti. Svi vapimo Bogu da nam oprosti naše grijehe i da nam oprosti naše krivnje. Ali Božje se milosrđe ne iscrpljuje u tom oproštenju samo grijeha, na taj način da bismo ih neprestano ponavljali i da iz dana u dan, iz godine u godinu se vrtimo kao u nekom začaranom krugu, ispovijedajući se, a ne mijenjajući se. Bog želi više. On nas želi ohrabriti na jedan iskorak. Želi nas potaknuti na rast našeg duhovnog života. Na taj način da i mi u onom dobru porastemo, da se polako odvajamo od vlastitog zla. Zato nas Isus svojim uskrsnućem želi dotaknuti tamo gdje smo mi sebi najbliži i najintimniji. U nutrinu našeg srca. Tamo gdje nosimo rane svojih grijeha. Tamo gdje nosimo traume svojih života. Tamo gdje smo obilježeni vlastitim sklonostima radi kojih i djelujemo prema van često puta potpuno krivo i promašeno. Tu nas uskrsli želi dotaknuti da nas od svega toga ozdravi i da možemo ponovno oslobođeni svoje prošlosti i oslobođeni grijeha radosno živjeti svoj život. Isusovo uskrsnuće mijenja i naše međuljudske odnose. Gledajte samo kako smo se zapetljali u svim tim našim odnosima. Kako su problematični postali odnosi u brakovima. Kako se rasipaju obitelji. Kako nema povjerenja među ljudima, među susjedima. Nema povjerenja u našoj domovini. Kao da je neko navalio neki kamen na naša leđa, na naše obitelji, na naše društvo. Kamen koji ne da disati. Tako smo se svezali tim promašenim odnosima koje samo Bog može iznutra razriješiti. I često puta ljudi kažu, ja ne mogu više. Ne mogu to više nositi. Preslab sam. Nemam snage. I onda se bježi. Bježi se iz braka. Bježi se iz obitelji. Bježi se iz domovine. Ali kud ćemo pobjeći? Pa sebe nosimo svugdje. I nije to rješenje. Ali Isus nam donosi nešto novo. Neka nitko ne kaže, ne može se. Neka nitko ne pobjegne. Neka nitko ne napusti sebe ili druge. Zašto? Jer je Isus pokazao da se može i najgora životna situacija promijeniti u nešto novo. Pribijan na križ, pokopan u grob, s kamenom navaljenim. Naše nam ljudsko iskustvo kaže, nema dalje, tu je kraj. A ima dalje. Ima novost. On je taj grob pretvorio u jedan život, u svjetlost, u nešto neslučajno. Draga braćo i sestre, možemo s Bogom. Možemo s Bogom, i to nam uskrsnuće govori, opet sebe izgrađivati, ma kako da je rasulo u nama. Možemo izgrađivati svoje obitelji s Bogom. Možemo graditi svoje župne zajednice. Možemo svoju domovinu izgrađivati. S Bogom doista sve možemo. Jer On nam ne da ostajemo u prošlosti.
da ostajemo vezani kamenom prošlosti. To se, nažalost, često događa, da nas terete naši osobni promašaji, da nas terete naše narodni promašaji, a Isus kaže ne. Isus nam želi otvoriti vrata i ne moramo se pitati tko će to i kako učiniti. Da, on je već učinio to. On je već otkotrljao kamen s grobnih vrata. Već nam je oprostio svima. Već nas je spasio. Samo poslušajmo njegov glas koji nam viče kao Lazaru nekad pred grobom: iziđi, živi. To je poruka Uskrsa. To je poruka Isusa. Iziđi i živi. Povjerujmo toj riječi Božjoj. Jer kad Bogu vjerujemo, onda se čudesne stvari u našem životu zbivaju. Kad Bogu vjerujemo, onda moramo vjerovati i ljudima. I tu nas Isus ponovno uči svojim uskrsnućem pružiti povjerenje jedni drugima. Naša je stvarnost prepuna nepovjerenja. Mi više ne vjerujemo jedni drugima. Pogledajte samo kako provjeravate jedne druge unutar obitelji. Kako se provjerava što je tko rekao. Pogledajte samo kako se provjerava s punim nepovjerenjem javnost naša. Pa nikome se ne vjeruje, svi smo pod upitnikom i pod osudom. Ali to nepovjerenje, to nije pitanje nekakve pravednosti, istjerivanja zakona ili pravde. To je zapravo đavolsko djelo. Jer na povjerenje sije razdor među ljudima, a na grčkom se onaj koji sije razdor zove diabolos, đavol. Božja je stvar stvarati povjerenje. Uskrs nam to vraća. Da se vratimo s povjerenjem Gospodinu, da vjerujemo njegovoj riječi i da povjerenje koje pružamo jedni drugima ne izigramo bez razloga i uzalud. Jer se brzo gubi, a teško stječe. Uskrsnuće mijenja i naše odnose prema svijetu, prema svemu stvorenome. Kaže nam apostol Pavao da cijela priroda, ne samo mi ljudi, živa bića, nego sva priroda, sva materija stenje kao u porođajnim bolima dok se ne oslobodi ovog smrtonosnog zagrljaja. Zato i naš odnos prema svijetu nakon uskrsnuća biva drugačiji. Prema živim bićima, prema zemlji, zraku i vodi, prema zemlji koju, evo, Papa Franjo naziva našim domom, prema kojem moramo drugačije postupati s poštovanjem. Uskrs želi promijeniti naše društvene odnose, da možemo razmišljati o nekom novom društvu, boljem društvu, u kojem više nema izrabljivanja ljudi, u kojem ljudi neće ostajati na ulici, na cesti, u kojem će svako imati krov nad glavom, u kojem će ljudi biti prihvaćeni i cijenjeni, poštovani, u svom ljudskom dostojanstvu, svijet bez rata, bez nasilja, bez terorizma. Mi to sanjamo, ali Isus nam je rekao ne samo sanjati. Isus nas potiče da ne sanjamo samo u mašti takav svijet i očekujemo ga s druge strane groba. Treba ga stvarati ovdje. Ne smijemo svijet prepustiti njegovu zlu. Ne smijemo svijet prepustiti njegovim nedaćama, jer on nema drugih osim nas kršćana. Jedino mi snagom uskrsnuća možemo dati i novo lice, ne samo sebi, obitelji, crkvi, nego novo lice ovome svijetu. Zato, draga braćo i sestre, slaveći blagdan Kristova uskrsnuća, bivamo potaknuti, promijenjeni, ohrabreni za jedan novi nastup u životu. Neka vas sve dotakne ta snaga, neka vas sve dotakne ta radost. Iako se osjećate u sebi slabi, pojača za novi početak s Isusom Kristom. Amen. Pomolimo se. Vjerujem u jednoga Boga. Thank you.
svoje molitve nebeskom Ocu koji je uskrsnućem Isusa Krista obnovio palo čovječanstvo i otvorio nam put u raj. Molimo govoreći: Gospodine, smiluj nam se i usliši nas. Gospodine, smiluj nam se i usliši nas. Za tvoju crkvu, da bude znak i darivateljica nade u vječni život, molimo te. Gospodine, smiluj nam se i usliši nas. Za papu Franju, biskupe, presbitere i džakone, da budu graditelji zajedništva, molimo te. Gospodine, smiluj nam se i usliši nas. Za sve vjernike, da dožive radost uskrsnuća Isusa Krista, te žive kao tvoja spašena djeca, molimo te. Za ljude kojima je povjerena briga za opće dobro, da uvijek promiču mir i suradnju među narodima, molimo te. Gospodine, smiluj nam se i usliši nas. Za sve koji trpe, da svoju patnju pridruže Kristu Otkupitelju i po njegovu uskrsnuću dođu do konačne pobjede, molimo te. Gospodine, smiluj nam se i usliši nas. Za ovu zajednicu vjernika, da po svome duhu u njoj obnoviš snagu uskrsnuća, te joj sadašnji život bude predokus neba, molimo te. Gospodine, smiluj nam se i usliši nas. Za naše pokojne, da ih po spasiteljevoj žrtvi očistiš od svega što im priječi da se nađu u zajedništvu s tobom, molimo te. Gospodine, smiluj nam se i usliši nas. Nebeski Oče, Ti si se u uskrsnuću svoga Sina pokazao kao gospodar života. Učini, molimo te, da Tvoj duh tako djeluje u našim mislima i srcima, da živimo svakodnevno obasjani svjetlom Krista uskrsloga, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Thank you.
Bože, obnovio si svoju crkvu vazmenim otajstvima, štiti je trajno svojom dobrotom i privedi k slavi uskrsnuća. O Kristu, Gospodinu naše. Zahvaljujemo preuzvišenom biskupu Miji Gorskom što je danas zajedno s nama slavio ova najsvetija otajstva o svetkovini Kristova uskrsnuća. Time se očituje ljubav i skrb naše mjesne crkve upravo po nazočnosti biskupa, gdje doživljavamo našu crkvenost u punini ispunjavajući one riječi svetog Ignacija: gdje je biskup, ondje je i crkva. Hvala vam na vašoj nazočnosti i hvala vam što se uz vas i uz našega nadbiskupa možemo osjećati kao crkva Kristova koja je predvođena duhovnim pastirima. Hvala vam za vašu homiliju koju ste uputili tijekom današnjega slavlja. Posebno mi je drago da je biskup Gorski danas s nama, jer evo, Božim promislom na različite načine bili smo povezani. Prije svega bio je u našoj župi župnik 18 godina, čini mi se, u župi Svetog Mateja 15 godina, u župi Svetog Mateja apostola u Dugavama, biskup Gorski, onda još kao župnik Mio, podijelio mu je prvu svetu pričest i pripremio me za sakrament svete potvrde. A u oči slavlja mlade mise, pred njim sam, pored krsnog zdenca, ispovjedio vjeru i bio je nazočan kod roditeljskog blagoslova prije, u oči slavlja mlade mise. Kasnije smo ponovno Božim promislom i odlukom naše mjesne crkve bili suradnici u bogosloviji. Biskup je bio rektor, ja sam bio odgojitelj, a prije toga mi je bio i rektor u bogoslovi dok sam ja bio bogoslov. Tako da smo na različite načine bili povezani, pa mi je evo posebno drago da ste danas odlučili biti s nama na ovoj svetoj misi. Hvala i svima vama. Hvala i svima vama, draga braće i sestre, koji ste bili dionici ovoga slavlja, a vas preuzvišene biskupe molimo da naše pozdrave i čestitke onda prenesete i našem nadbiskupu kao i ostalim pomoćnim biskupima, i molimo vas da nas blagoslovite biskupskim blagoslovom koji će ujedno biti i blagoslov za onu hranu koju ste danas donijeli i koju ćete malo kasnije doručkovati, pa vam u stilu pape Franje želimo dobar tek za sve ono što ste donijeli i smo vama koji ćete ovo slavlje nastaviti oko zajedničkog obiteljskog stola blagujući plodove koje ste pripremili za svoj blagdanski stol. Ali ne zaboravimo da ako se Euharistija proteže na obiteljski stol, onda oko obiteljskog stola treba biti sloga, treba biti zajedništvo i treba biti zajednička obiteljska molitva. Pa dok ćete moliti zajedno u svojoj obitelji, spomenite se svojim molitvama nas, spomenite se naših duhovnih pastira, našeg nadbiskupa, naših pomoćnih biskupa i cijeli svijet, da se uspostavi mir i da se proslavi Božja milost. A sada molimo Božji blagoslov. Draga braćo i sestre, svakog Božića i Uskrsa pokušavam biti u nekoj drugoj župi u gradu Zagrebu. Evo, kocka je ove godine pala na župu Svetog Josipa i drago mi je da sam s vama danas mogao slaviti Isusovo uskrsnuće. Još jednom svima želim sretan i blagoslovljen Uskrs i ono što slavimo neka ima odjeka i u našem životu, osobito u novoj nadi i u novoj radosti. A Boži blagoslov sišao na sve nas i pratio nas na našim životnim putovima i u našim životnim pothvatima. Gospodin s vama. Svetom vazmenom danu blagoslovio vas svemogući Bog i čuva od svakoga grijeha. Amen.
vas je obnovio uskrsnućem svoga jedinca, on neka vam daruje i besmrtnost. Nakon blagdana muke gospodnje, vi što radosno uđoste u vazmeno slavlje, prispjeli sretno svi zajedno vječnom uskrsu. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u